Naša prva jutrošnja gošća bavi se godinama znanstveno i stručno komunikacijom, osobito kada je riječ o temi kreiranja političkog imidža, što nam je u ovom predizbornom razdoblju osobito zanimljivo. Nikolina Borčić, profesorica političke komunikacije, s nama jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Počet ću s vašom knjigom zato što je baš dobro preslikana za ovo što nam se trenutačno događa. Vrag je u detalju. Između ostalog pomaže razumijevanju političke igre i arene moći i osvještavanju građana da evo i ovo predizborno vrijeme mogu prepoznati kakve poruke političari šalju, što je manipulacija, što je spin, što je zamagljivanje, koliko su uopće birači osvješteni po tom pitanju. Pa ja bih rekla da mi općenito nismo osvješteni koliko smo podložni manipulacijama zato što jezik doživljavamo zdravo za gotovo, a naša najveća moć je zapravo to uriječavanje. Pritom ne mislim na one riječi koje političari izgovore ili koje mi sami sebi izgovorimo, nego i kad nešto vidimo, kad bila to aktivnost, bio to neki vizual, ponovno interpretiramo sami sebi jezikom. I netko tko uspješno vlada taktikama označavanja, opisivanja, on vlada zapravo našom percepcijom. Jer vi ne možete sveobuhvatno izvještavati o ničemu. Dakle, uvijek ćete, naprosto je prirodno, uvijek ćete nešto izostaviti, neki dio teksta, neki dio podteksta, dakle onog što je neizgovoreno, i stavit ćete fokus na jedan pogled. I kada ste dosljedni u tome, onda je to takozvano semantičko, odnosno ratovanje značenjima, a to je ono što mi trenutno gledamo u Hrvatskoj. Da mi je netko rekao da će mi naslov knjige Vrage u detalju biti nekako kao platforma kroz koje tumačimo što se sada događa u toj predizbornoj kampanji, iako ona formalno još nije počela, rekla bih pa ne, valjda će barem malo pričati o programima, ali nažalost za sad programe baš i ne čujemo. Kad progovaraju PR stručnjaci i komunikolozi uvijek na neke detalje ukazuju pozornost, što prosječnom biraču i čovjeku koji evo kroz medije prati politička događanja ne mora odmah od prve biti jasno, zato je i važno pričati o tome. Predsjednik Milanović je šokirao najavom vlastite kandidature u ovom nekom predizbornom PR razdoblju. Ako izuzmemo ovaj ustavni kontekst oko kojeg se slažu gotovo svi, dakle ustavni stručnjaci, da su to dvije nespojive pozicije, dakle uloga predsjednika države i kandidata na izbornoj listi. Što je to napravilo za birače, dakle za birače od centra naljevo i eventualno one koji su uspavani, a koje bi trebalo probuditi da izađu na izbore. Je li uspio u tome? Pa da, on je uspio u tome mobilizirati pažnju ljudi. Ono što ste naglasili na početku u zdravom razumu, naravno da ako gledamo sadržaj, ako gledamo ustavni okvir, da je tu jasno nam je što tu nije, u ponašanju nije u redu. Ali prosječnom glasaču koji vidi u petak od jednog predsjednika Milanovića koji kaže ja ću biti premijer, a on zauzima strategiju ja vam govorim istinu. Svojim retoričkim, svojim kritiziranjem, jer on primarno kritizira. Dakle, ne iznosi točno što će on napraviti drugačije, nego je fokusiran na kritiziranje. I mnogi to percipiraju da je on u tome iskren, dakle da on govori istinu, vjerojatno i zbog riječi koje koristi pritom. Dobio je, prvo to je šok, svaki šok mobilizira pažnju. To je jedan, a on je inače dominantna osoba na području komunikacije, u smislu na području, mislim predsjednike u konačnici, a onaj koji ima moć, njega se najviše čuje. To je prirodno i ljudima naprosto utječe na ljude. Mobiliziraju ljude, dobili su veliku pažnju, no oni su lansirali, rekla bih, taj mogući zaokret, no to treba sad održati tijekom ova 4 tjedna. Dobro, vidjeli smo i prema prvim anketama, bio je to velik skok i za SDP, dakle po postocima. Dobro, ankete koje koristimo imaju određeni svoj postotak netočnosti, ali mogu ukazivati na trend. Međutim, evo,
kampanja će trajati. Da. Što bi značilo održati taj trend? Kampanja će trajati, to je prva stvar. Druga stvar, u današnje vrijeme ljudi općenito svuda više reagiraju na taj neki šok, skandal, nešto što je drugačije. Nešto što diže emocije. Nešto što zapravo jako diže, i ovo baš jako diže emocije. Ja vjerujem da su u petak se svi na neki način onako primijetili tu vijest, oni koje nimalo ne interesira politika. Svi znaju da je došlo do tog zaokreta i svi to gledaju sada kao obračun između dva brda, što ponovno je odmak od programa. Budući da živimo u vrijeme šova, ono samo sa sobom nosi i činjenicu da je pažnja kraće traje, ali i lojalnost. Dakle, teme se brže potroše. U tom smislu treba održati ovu mobilizaciju i ovu pažnju, ako pričamo iz perspektive SDP-a, sa programima, sa temama koje će predsjednik kao nekandidat otvarati i općenito s tom interakcijom između političara i građana, jer građanima u nekom trenutku može biti previše njihovog sukoba i može ih još više onda može se dogoditi suprotan efekt, odnosno da ih to i udalji od nekakve prvotne mobilizacije. Sad, od ovih predizbornih događanja koje pamtimo od prije, uvijek je tu bilo i estradizacije. Je li sad ovaj događaj preokrenuo neki ritam kampanje? Evo, primjerice iz Možemo kažu da njima nije poremetilo planove. Oni nastavljaju sa onim porukama koje su zamislili, s kojima se žele obratiti svojim biračima. U HDZ-u kao da se dogodila neka druga vrsta mobilizacije, ali zapravo nama se sad ovih nekoliko dana, ne kažem da će to trajati, svelo sve na obračun premijera i predsjednika. Tako je. Pa jedino se jedino su Možemo pokazali dosljednost sebi i vjerodostojnost. Znači, Sandra Benčić je prvi dan rekla da je na mjestu predsjednika ona bi dala ostavku. Dakle, dok su svi iz te koalicije koja je tada bila puno šira ipak šutili i malo kalkulirali ko će što reći, kako će izaći prema javnostima, pričam dakle o prvom danu. Također, razlog, mi ne možemo znati razlog zbog kojeg nije došlo do njihovog pregovora, no vidimo da u informiranju javnosti o tome kako nisu postigli pregovor, pokazuju u smislu nismo htjeli, mislim, vjerojatno se sve u konačnici radi i to je taj vrag u detalju u njihovom slučaju broju mjesta na listi, dakle u slučaju te koalicije. Možda su, ne znam, možda je previše, možda je nekom centru dano previše mjesta, njima premalo, dakle ne možemo ulaziti u te razloge, ali su dosljedni. To je sad stvar i pregovaračkih vještina i pozicija. Sve stranke, kao što vidimo, su napravile neku vrstu anketa, dakle istraživanja tržišta. I dobro, očekivano je da su sve stranke optimistične, možda malo i više od realnoga, pa su i to neke pregovaračke pozicije. Dvojilo se od početka, čak i zamjeralo s jedne strane Možemo zašto ne ide u veliku koaliciju, jer bi to dalo možda veći zamašnjak. Međutim, postoji ova druga strana da imaju ipak različite birače od SDP-ovih i da je pametnije ići u dva bloka. Pa vjerojatno da je, iako jednim dijelom ja bih rekla da se tu radi o vrlo bliskom, ako ne istom bazenu, barem dijela glasača koji ovisno o tome koja stranka se, hoće li SDP ili Možemo više, kako bih rekla, nametnuti na tom političkom tržištu, nekako će više možda usmjeriti pažnju prema njima. Tako da kao koliko će u konačnici Možemo dobiti glasova, vidjet ćemo, ali je činjenica da su oni uistinu od početka stali iza toga da neće, da će ići samostalno, a evo sad ako su imali neku računicu, ona nije prihvaćena kao takva, pa možemo gledati to kao da su vjerodostojni. Dobro, ostavili su kao mogućnost ovih postizbornih pregovora. Tako je, da. Znamo da to su neke stvari koje se naravno stranački ne komuniciraju u javnosti, ali ima sigurno i puno nezadovoljnih i puno sukoba kad se liste slažu i ustupaju mjesta i budu neke procjene uspješnosti koje ne odgovaraju kandidatima koji su do sad radili na terenu itd. Što je s tim kompromisima? Dakle, evo, ako ćemo uzeti za primjer predsjednika SDP-a, Peđu Grbina, neki kažu da je to političko samoubojstvo, dakle da te tvoji na tijelima stranke odaberu kao kandidata za premijera i onda da ti iz grma iskoči predsjednik države, a drugi smatraju da je
on zapravo spustio svoj ego, dakle i politički ego, i procijenio što je bolje za stranku, za uspješnost na izborima i da ima malo ljudi koji se mogu izmaknuti na taj način. Ova druga interpretacija je sasvim sigurno njegova željena interpretacija i vjerujem da bi kao kroz tu interpretaciju htio biti upamćen, ajmo reći, u ovom cijelom procesu. Što istina mi ne znamo, ali činjenica da je ovo ogroman rizik. Ovo je ogroman rizik. Dakle, ukoliko bude onako kako su oni prvotno zamislili, on će kroz ovo uistinu profitirati hrabro, jer da, ovdje je doslovno ili će profitirati ili zapravo on gubi potpuno vjerodostojnost na tom političkom području. Profitirat će ako sastavi vladu. Dakle, profitirat će isključivo ako sastavi vladu u ovom željenom obliku kako su najavili taj petak. Je li ova situacija pomaknula HDZ? Mi smo pratili s velikom pozornošću sabor HDZ-a u kojem su svi odreda, dakle, govornici govorili da ih to ništa ne dira, ali su svi spomenuli uglavnom predsjednika Milanovića. I sad ćemo, mislim, dalje i pratiti u kampanji. Postoji sad taj zanimljiv kontekst u odnosu na zabranu Ustavnog suda i kako će oni paziti u kampanji u SDP-u da ne spomenu predsjednika i tako dalje. HDZ je krenuo inače sa nekom afirmativnom kampanjom nabrajanja, dakle, svega što je vlada napravila u ovom, odnosno, dva mandata. Pa ja bih rekla da HDZ je sad u jednom izazovnom razdoblju. S jedne strane, predsjednik postavlja ton strogog, kako bih rekla, snažnog političara koji svima govore što je istina, što nije istina. Dakle, on se kao takav postavlja. Postavlja ton, postavlja dominaciju i ispada da se sve nekako vrti oko njega, iako on zapravo, iako ovo nisu njegovi izbori, u smislu nisu izbori za predsjednika, a nije dao ostavku na to mjesto. HDZ naravno da neće reći da im je sad to važna tema ili da je to utjecalo na njihovu kampanju, ali to se moglo vidjeti odmah i to je za očekivano. Mislim, očekivano. Ne bi, vjerojatno bi jako razočarali svoje birače da su onako mirno i bez da i oni ne pojačaju ton ušli u taj duet sa predsjednikom. Ali ukoliko ćemo mu davati puno pažnje i baviti se predsjednikom, a ne svojim programom, onda opet jačaju njegovu poziciju time, jer svi samo pričaju o tome što je Zoran Milanović napravio ili nije napravio. Tako da to je jedna stvar. Akcija pa reakcija. A druga stvar je ovo što se SDP-a tiče. Dakle, vi kada, jako je teško, i to je zapravo neki sukus kojim se ja također bavim u knjizi, jako je teško reći što je što je izgovoreno, što ostaje kao podtekst i što možete zabraniti. Dakle, naravno da zdrav razum znači da ako vi kažete, ja citiram predsjednika Ustavnog suda i ne smijem spomenuti Zorana Milanovića kao našeg kandidata i kao onog za koga vi glasate ako glasate za nas, da on zapravo je koristio taj komunikacijski, to se zove kao govorni čin, citiranje autoriteta. Dakle, teoretski, ako gledamo jezično i lingvistički, on nije prekršio jer on citirao, pročitao tekst. Da, ima sad tu kreativnih rješenja. Matić je neki dan rekao da će ga zvati Sabahudin. Ovisi o potekstu, ovisi koliko će to široko javnosti aktivirati tu priču, ali ponovno ako i s tim pretjeraju, opet će doći možda do nekog zasićenja. Tako da tu se trebaju pokazati koliko su ujedinjeni, jer oni su prvi dan, SDP je bio jako ujedinjen, prvi dan nakon što je Ustavni sud rekao ne smijete. Dakle, postigli su da su svi pričali isto i prvi put su zapravo bili unisoni glas, ali potpuno unisoni glas. E sad ćemo vidjeti koliko će biti strateški, koliko će oni održati tu priču i hoće li u svemu tome ipak doći program. Predsjednik vlade, kao i ostali ministri, obilaze Hrvatsku u svojstvu ministara, ali mnogi od njih su i vodeći u izbornim jedinicama. Vidimo uvijek tu složnost na HDZ-ovim skupovima, pogotovo sad na saboru. Evo, kad pričamo o nekim detaljima, bio je taj detalj, već neko vrijeme traje, da HDZ pjesmom Survivora Eye of the Tiger dočekuje predsjednika vlade koji ulaze i tako dalje. Dakle,
to je taj neki, ne znam, sugestija, instikta boksača koji protivnike iscrpljuje, što je zanimljiv odabir, budući da je riječ ono tradicionalnoj, dakle, demokršćanskoj stranci. Evo, što s time postiđu? Pa da, to je od 2016. Sjećamo se kada su oni, kad je bilo dočekali su premijera nakon proglašenja, odnosno nakon što su rezultati pokazali da su pobijedili SDP. Pa to je sad taj neki moment, ja bih rekla, muškosti koji se globalno voli komunicirati. Macron je prije par dana također, odnosno njegov službeni fotograf, objavio fotografiju Macrona gdje on u boksačkim rukavicama isto tako ima takav kao uz onu vreću boksačku i gdje zapravo su mu onako kao dalu šali ili to kao već stavljali nadimak Rocky. Imamo recimo zadnji skup nakon što je u Americi Joe Biden imao govor o stanju nacije. Tri dana poslije Donald Trump u Georgiji je imao svoj predizborni skup koji vrlo onako muški akaspela zbor kreće sa, dakle, na početku nastupa. I u konačnici Donald Trump ulazi sa pjesmom God Bless the USA. Dakle, ali sve je onako muški glas, neka živi USA. Dakle, jako se ističe taj neki snaga muški pogled, snaga i moć, tako je. I onda to možete kroz razne načine. U HDZ-u je to... To štiti građane, evo. ta pjesma, tako da ne čudi, jer dobro, je to trenutno trend. Zanimljive su i ove reakcije. Naravno, predsjednik Republike je ismijao Eye of the Tiger, a iz HDZ-a su ismijali Rijeke pravde. Evo, potpredsjednik vlade Božinović je rekao da je to više potočić, da im je vodostaj opao, mislivši pritom na veličinu koalicije i tako dalje. Rijeke pravde, dakle, na sletu Dana mladosti 80-ih pjevana je ta pjesma. Je li to dobar odabir i slogan za koaliciju? Pa ja se nadam prvo da su oni to detaljno provjerili, jer vidjeli smo jučer, ako se ne varam, neću izjavu, nisam sad stigla ući u detalje, da može biti na plakatima, ali ne na radiju dok i televiziji. Dok ne počne službena kampanja. I je li to može sa autorskim pravima? Jer vidjela sam kod... Da, i taj dio sve. I prijaviti u kampanji kao troškove. Tako je, da. Tako da i taj dio nekako tehnički sad eto, i o tome se priča, umjesto da se priča o toj priči iza slogana. Je li dobar slogan? Pa slogan je ljudima poznat. Ali ponovno, ispada kao da se do petka nisu imali svoj slogan. Dakle, on kao takav poznat je, on kao takav evocira govor predsjednika države, znači Zorana Milanovića, i kao takav je učinkovit i da, tako su nazvali koaliciju i to je neki njihov ključan slogan. Ali tri tjedna treba još tu priču nadopuniti programima, nadopuniti nekim konkretnim fokusima. Dugo je to, da, za kampanju. Dugo je to, jako. Što se može postići sa skupovima? Evo, danas u pet gradova poručit će Dosta je, dakle, u organizaciji Lijeve koalicije. To je isto svojevrsni rizik, koliko će se ljudi okupiti, hoće li biti samo stranački ljudi. Pa poruka je, opet, kako se trenutno sve vrti, ali kažem, nije samo naša stvar, nego svuda slabost u odnosu na snagu, odnosno moć u odnosu na nemoć, tako i ta veličina skupa, odnosno broj ljudi koji dolaze, su najveća poruka nekog skupa trenutno. Tako, ukoliko danas bude, recimo, jako malo građana, jako malo ljudi na tom skupu, to će sasvim sigurno politički protivnici iskoristiti kao priliku da smanje vjerodostojnost snage SDP-a na ovim izborima. S druge strane, ukoliko uspiju mobilizirati jako puno građana, to ćemo vidjeti vrlo skoro, bit će to poruka SDP-a da su oni na pravom putu i da je vrijeme za promjene i da je vrijeme za zaokret. Ti vizuali, taj broj ljudi na skupu je jako, jako moćna slika, posebno tri tjedna prije izbora. E sad, dakle, na ljevici su se okupili u tih nekoliko blokova, mislim, okupljanje je ipak dogovoreno, a s druge strane na desnici nemamo takvog okupljanja, mislim, imamo Most i Suvereniste, imamo Domovinski pokret koji će danas predstaviti svoje partnere, to su Pravo i pravda. Zanimljiv razgovor je bio jučer sa Marijom Radićem iz Domovinskog pokreta. Pitala sam ga, dakle, Mislav Kolakušić, kojeg nismo u medijima vidjeli, dakle, nakon gromoglasne kampanje koju je imao, da tako kažem, svako malo je bio po svim radijskim, televizijskim emisijama, onda je utihnuo kad je ušao u parlament.
Međutim, bio je jako aktivan na svom profilu, dakle ima jako, jako puno vojsku pratitelja, ali je tih svih godina, 4-5 godine, on nije davao izjave za javnost. Može li se tako sačuvati jedan, dakle, biračko tijelo koje prati njegove ideje? Mislim da može, ovako, prvo mislim da je Mislav Kolakušić tu neki protagonist koji će biti kao sugovornik za teme institucija. U smislu, ako se sjetimo svih onih njegovih kampanja prije 4 godine, sve su bile usmjerene na nerad, na nesposobnost institucije. Tako je. A da povučem paralelu, to se u političkoj komunikaciji zove okupacija pojmova. Predsjednik Milanović je govorom u petak ušao upravo kroz taj pojam. Dakle, okupirao je pod navodnicima, znači zauzeo je pojam, institucije su nesposobne. Dakle, institucije i institucija vlade i. Dakle, on, sve njegove te aktivnosti su usmjerene na taj narativ. I tu Mislav Kolakušić, to je i njegov narativ od prije i vrlo brzo se vi možete to... Mislim, ljudima u principu sadržaj, nažalost, nije važan. Oni će se podsjetiti tog kritiziranja, a on je elokventan. U smislu da imate usmjerene narative i da će uzeti svoje 2 ili 3 teme, ne previše tema vjerojatno, i s tim temama ići prema medijima ili na društvenim mrežama komunicira, tako da kroz njega Domovinski pokret dobiva svoj glas kojim će komunicirati jesu li institucije sposobne ili nesposobne, pravosudni sustav ovakav ili onakav, tako da vjerujem da im je on tu jak karta na koju oni igraju. Da, bit će prvi na listi u prvoj izbornoj jedinici. Znači da stvarno je to veliki značaj koji se daje. Je li Most imao peh sa, evo, i predstavljanjem svog premijerskog kandidata Nikole Grmoje baš na taj dan kad je predsjednik šokirao s datumom izbora pa sa izlaskom na parlament. Mislim, sad je Most je tu isto jedna opcija koja će biti zanimljiva nakon izbora, eventualno za postizborne pregovore. Pa evo, ono što naši političari i politika uče, da je u politici vrlo često sve stvar trenutka, dakle momentuma, i je li vrijeme radi za vas ili protiv vas. Treba imati sreće. Doslovno treba imati sreće. Znači, ako vrijeme podrži vašu ideju i akciju, ona se jako lako može raširiti i među građanima. Most stvarno nije imao, nikako nije imao sreće. Oni su se pripremili, oni jako dugo rade na istom narativu i nekako su i unisoni, jedinstveni u toj svojoj poruci. I aktivan klub. Jako su aktivni, jako se trude i trude se pokazati svoju perspektivu i onda na dan kada žele istaknuti, odnosno ističu svog kandidata, dogodi se potpuni zaokret i pogled cijele javnosti ka Zoranu Milanović. Tako da nije imao sreće, ali vidjet ćemo. Znači, oni trenutno i ne mogu ništa napraviti, nego čeka da prođe ovaj prvi val jake mobilizacije pažnje ljudi i zapravo vidjeti za, ne znam, sljedeći tjedan kroz koje teme oni mogu istaknuti svoje politike i svoje stavove. I zaključno, evo, često govore bankari, treba nam financijska pismenost, treba nam i ta građanska pismenost, naravno, i to je važno za birače. Dakle, birači su kao, dakle, mi svi smo izbombardirani sa overloadom informacija, sad će tu biti i cijeli niz marketinških poruka, spinova, podmetanja, prepucavanja i tako dalje. Može li to napraviti neki značajan efekt? Dakle, pokazalo se da u Hrvatskoj ta polarizacija tabora desno-lijevo, nema tu sad, neće se birač HDZ-a lako predomisliti, odnosno uopće se neće predomisliti. Pitanje je uopće i tog postotka ljudi kojima se ne da valjda izaći na izbore, dakle kako i njih zainteresirati? Pa sve ovisi, ja bih rekla, evo, znači, strategija predsjednika Milanovića je ja vam govorim istinu i ukoliko njegov pogled, to nije, mislim, on govori svoj pogled na situaciju, ali prezentira kao to je istina. I ukoliko to potakne ljutnju i nezadovoljstvo u građanima, ali ono umjerenoj razini, možda može veći dio građana uistinu mobilizirati i potaknuti na izlazak na izbore. Ako pretjeraju i ako dođe do zasićenja, onda možda ljudi
ponovno zaključe, ma svi političari, nije njima do društva, do nas, ili već šta ljudi sebi daju kao opravdanje zašto taj jedan jedini dan u 4 godine kojima mogu uistinu pridonijeti, eto, neće izaći na izbore. Treba izaći na izbore. To je jedino što možemo napraviti. Dakle, a od ovog što svi onda se žale i tipkaju po Facebooku i društvenim mrežama, nikom ništa. U vjetar. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu.